Pozdrav pčelari. Evo ono oko čega se često vode polemike je temperatura pri kojoj se može i treba primijeniti mravlja kiselina. Pa me zanimalo kako se ista ponaša sukladno tome kako raste dnevna temperatura. I u tu svrhu sam stavio jedan mjerač koji pokazuje unutrašnju i vanjsku, s tim da je ovaj senzor za van sada stavljen u košnicu, pa je to u biti temperatura u košnici, a ne vani, a ova unutra na ovome uređaju je u biti vanjska temperatura koja je 28,8. Sada, trenutno, a ispod poklopca, dakle, kod hranilice je 32,2. Pa ćemo vidjeti kako će do kraja dana, odnosno na večer, se ista ponašati. Ono što ja tvrdim i mislim da temperatura u košnici nema nekog utjecaja iz razloga što pčelinje zajednice istu reguliraju i kontroliraju. Evo, senzor je stavljen ovdje ispod poklopca. Znači, tu je tih 32,2. Znači, one isto održavaju. Već sam ranije ja radio takve mjerenja i pokazalo se, evo vidite, sada je otvaranjem temperatura odmah pala. S tim da na večer, kada vanjska temperatura krene padati, ova temperatura neznatno padne. I ono što tvrdim je da primjena mravlje kiseline može ići bez obzira na neki značajan utjecaj vanjske temperature iz razloga jednostavnog što pčela kontrolira temperaturu unutar košnice. Pa ćemo snimiti sljedeći video na večer kada padne temperatura vani da vidimo kako će se ponašati temperatura unutar košnice. Pozdrav!